Prema podacima Transparency Internationala, građani Bosne i Hercegovine tokom prošle godine najviše su prijavljivali slučajeve korupcije, odnosno nepravilnosti u procesu zapošljavanja, prije svega u javnoj upravi. Više od 1500 građana obratilo se Transparenciju putem besplatne linije za prijavu korupcije, a Transparency je postupao više od 270 predmeta po prijavama građana, novinara, aktivista i nevladinih organizacija. Skoro polovina prijavljenih slučajeva ili 47% odnosi se na sektor državne uprave, a zatim slijede prijave iz oblasti pravosuđa i obrazovanja gdje je zapažen značajno veći broj prijava u visokom obrazovanju. Broj ovih prijava iz godine u godinu raste, vjerovatno srazmjerno sve većoj stopi nezaposlenosti i sve zapravo težoj situaciji gdje postaje sve teže zaposliti se, pronaći posao, a vidimo da upravo iz tog razloga i sve veći broj ljudi odlazi iz Bosne i Hercegovine. Jedan od osnovnih razloga zato je upravo korupcija u procesu zapošljavanja. U prilog tome na sceni imamo sve češće oblike stranačkog zapošljavanja i nepotizma, kažu Transparenciju, i dodaju da institucije ćute i ne nude rješenja za ovaj problem. Građani se uglavnom žale na neregularnosti u postupcima zapošljavanja državnih službenika, ali i na prijem zaposlenih u javnim preduzećima. Vidite različite primjere gdje građani unaprijed prijavljuju ko će biti zaposlen na određenim konkursima, a da sa druge strane, kada se određeni slučaj analizira, zapravo je sve provedeno u skladu sa zakonom i u skladu sa procedurama. I upravo zbog toga je uvijek neophodno naglasiti da je problem prije svega i u samim zakonskim i podzakonskim aktima koji to omogućavaju. S druge strane, naravno, i dalje je problem neefikasnosti institucija u postupanju po prijavama građana i po prijavama koje i Transparency International upućuje. Vidimo zapravo i da statistika neka i kada govorimo o radu pravosuđa i drugih institucija pokazuje da je nivo efikasnosti procesuiranja različitih oblika nepravilnosti i korupcije još uvijek na veoma niskom nivou. U posljednje vrijeme svijest građana se popravlja i primjetno je da je sve veći broj ljudi koji prijavljuje slučajeve korupcije. Tako je, na primjer, Transparency International BiH utvrdio da Ministarstvo prosvjete i kulture Srpske nikada nije donijelo pravilnik koji reguliše prijem u radni odnos u predškolskim ustanovama i da to otvara mogućnost za neujednačene prakse prijema stručnog osoblja u ovim ustanovama. Ombudsmani su po prijavi Transparencija donijeli preporuku da je resorno ministarstvo obavezno bez odlaganja donijeti pravilnik kako bi se konačno uredila oblast zapošljavanja u predškolskim ustanovama.